gosti, osvećen, ako ne oltar, bar postoji slika ili kip. Oni nam svjedoče o dubokoj povezanosti Marije i Hrvata i zato je proglašena kraljicom Hrvata. Bog je ovom narodu, hrvatskom narodu, povjerio i ratovima, valjalo se suočiti s mnogim patnjama i nezgodama i trebala je pomoć. Ne onu koju ljudi pružaju, jer kroz povijest bili smo toliko slabi da su nas neprijatelji mogli zgaziti. Kao što se gazi blato, trebala nam je pomoć, ona nebeska, jasni naziv kojima nas Europa naziva prezidže kršćanstva. Ovdje se kršćanstvo branilo, ovdje je bio zid kršćanstva. Tu smo ginuli za krst zlatni i slobodu časnu. Tu. I nosali su nas kroz povijest i bure i oluje. Ali ostali smo tu, svoji na svome. I kao što pjeva s pravom hrvatski pjesnik Vladimir Nazor kad govori o jednoj lađi, a misli pritom na Hrvatsku, slomila se, prignula se, na pjesku je, ali još tu je. Tu smo i tu ćemo ostati. To je zavjet naših pradjedova, to je zavjet nas samih. Ide oko vrata i sa srcem naših pradjedova. Srcem koje je uvijek vjerovalo u Boga, u pravdu, u Majku Božju. Vjerovali smo, ustali smo da konačno ostvarimo tu dugo željenu slobodu, da budemo konačno svoji na svome. I ono što nam se dogodilo, to je san svih Hrvata koji su umrli, koji sve je želja svih Hrvata koji su iskreni Hrvati, želja je da uskrisimo Hrvatsku, da je podignemo. Moramo znati kada ovo sve prođe, a proći će, da krunica koja je oko vrata, koja možda nekima služi kao ukras, mora doći u čovjekove ruke. Čovjek mora moliti, treba moliti, to je poruka. A krunica, molitva ne bude put za bolju i sretnu budućnost za Hrvatsku. Amen. Vjerujem u jednoga Boga. Stavi pod moćnu zaštitu prečiste djevice, očuvaj od zla i ispuni što većom svetošću, molimo te. Gospodine, usliši nas. Po zagovoru presvete Bogorodice, Gospe Lurdske, prosvjetli i okrijepi našeg svetog oca Papu, sve naše biskupe, svećenike, molimo te. Gospodine, usliši nas. Probudi u našem hrvatskom narodu plemenite djevojke, koje će presvetu djevicu redovničkom životu izbliza slijediti i Bogu se posvetiti, molimo te. Gospodine, usliši nas. Daj nam da Marija bude uvijek utočište griješnika, utjeha žalostnih i pomoćnica kršćana, molimo te. Gospodine, usliši nas. Daj da se i mi svi čuvamo grijeha, miluj nam se i usliši naše molitve po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Bye.
Spasitelja moje, i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućem. Častimo, Gospodine, spomen svete Marije, majke Tvoga Sina, i molimo da nas prinos ove žrtve učini vječnim darom Tebi, po Kristu Gospodinu naše. Amen. Gospodi s vama. I duhama tvojim. Gore srca. Jednako može pomoći i pomaže. Samo je potrebno s naše strane da je iskreno zazovemo i da je iskreno ljubimo. Anđel Gospodin navijestio Marije. Zdravo Marije, mlad ste puna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti žena, blagoslovljen plod utrobe tvoje Isuse. Službenica Gospodnje. Zdravo Mariju, mlaste puna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje Isuse. I riječ je tijelom postala. Zdravo Mariju, mlaste puna Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe tvoje Isuse. Za nas, Sveta Bogorodica. Pomolimo se, milosti, molimo te, Gospodine, molim duše naše, da mi koji smo pančelo na vještenju spoznali utjelovljenje Krista, Sina Tvoga, da pomoć njegove križu stave skrsnuća privedeni budemo, po istom Kristu, Gospodinu našem. Sa oči i Sine, Duhu Svetom. Za naše mrtve, pokoj vječni, daruj njima Gospodine, počivali u miru, čvrsto vjerujem, Boga Oca i Sina i Duha Svetoga, životom želi potvrditi svoj krsni savez s Bogom, i tako proliti sveti praljedovski zavjet vjere u Isusa Hrista i vjernosti katoličkoj crkvi. Svoju odluku polaženu bezgriješno srce presvete Bogorodice Marije. Amin. Najvjernija odvjetnice na braniku svoj, čuvaj našu svetu vjeru i hrvatski dom. A sad ćemo zapjeti lijepu našu. Lijepa Yeah.
Ko zna, nije.